Hrvatski radio. Program za djecu. Putnici kroz vrijeme. U srednjem vijeku u Europi vladao je feudalni sustav i doktrina Svete Krune, po kojoj je vladar privatni vlasnik cijelog državnog područja. Prema toj doktrini, Sveta je Kruna nosilac svih suverenih prava. Kako su Hrvati izgubili svoju krunu u 12. stoljeću, cijelo su vrijeme imali problema sa dokazivanjem suverenosti. Ipak u srednjem vijeku postojala je i drugačija vlast. Postojala je skupina ljudi koja je prezirala koncentraciju vlasti u rukama jednoga kralja. Ti su ljudi napravili podjelu vlasti na različite grane koje su bile u ravnoteži. Kako je Mletačka republika napravila sustav provjere i podjele vlasti, pričaju vam putnici kroz vrijeme. O sustavu podjele i provjere i ravnoteže vlasti u Mletačkoj republici pričali su vam putnici kroz vrijeme, profesor dr. Hrvoje Gračanin, tonmajstor Branko Starc i urednica Vesna Turtula. Da potpuno zakačim se za temu, imam sluha, isključivo čudan dar da nanjušim upravo pravu stvar. Uvijek imam dobar nos, u kom grmu leži ston, pun sa šarma, pun sa duha, imam priču, a ti uha. Čičak, čičak, čičičičak. Dobro nam došli. Na početku današnje emisije pozdravljaju vas Daniel Turk i Goran Kušec. Proljetni je odmor završio, od ponedjeljka će školske klupe opet biti pune, a mi se nadamo da ste slobodno vrijeme kvalitetno iskoristili i pritom se dobro zabavili. Proljetnih je programa bilo puno, a jedan od njih je i naj festival, koji svake godine okuplja velik broj djece i mladih koji uživaju u najboljim predstavama za djecu. Toliko za danas od nas u emisiji Čičak. Lijepo vas pozdravljamo do iduće emisije i želimo ugodan nastavak vikenda. S vama su bili Daniel Turk i Goran Kušec. Umijeće odrastanja. Voliš li ti učiti? Pa ne znam da li volim ili ne volim, ali znam da moram učiti. A znaš li učiti? Pa ne znam da li znam, ali znam da moram. Vještina učenja danas je prijeko potreban i značajan alat za život.
Školsko gradivo može biti zanimljivo, zahtjevno ili dosadno, no kako god bilo, mora se naučiti i sadržaj se ne može promijeniti. Ono na što se može utjecati, promijeniti ili poboljšati jest način učenja. U današnjoj emisiji Umijeće odrastanja govorimo o učenju, a naša gošća je... Stigli smo do kraja današnje emisije Umijeće odrastanja. Pozdrave vam šalju tonmajstorica Valentina Tomičić i novinarka Tatjana Jolić.